još jednom želim vam dobar dan u emisiji Jedni za druge u kriznim situacijama. Nastavni dio, no ovaj puta u jednoj drugoj, da kažemo, ekipi, u jednoj drugoj šemi. Normalno, vi nas možete pratiti na podcast kanalu Udruge hrvatskih branitelja RH, možete nas slušati na braniteljskom radiju RH, a normalno sve ostalo možete i pročitati na portalu dnevnih novosti naše udruge. Za početak moram reći da imamo pozivni centar sa brojem 098 94 93 086 koji je vidljiv dolje na našem ekranu. Evo, po prvi puta u jednoj novoj ekipi, gdje ću kao voditelj projekta biti ja, manje više poznat sa braniteljskog radija, no u ovom dijelu najbitnija je naša magistar psihologije Josipa Kočinski. Ja želim Josipi dobar dan. Dan i vama, pozdrav svim gledateljima. I gledateljima i slušateljima i čitateljima. Evo, idemo malo probiti tremu. Biće rezanja, biće svega. Ovo nam je prvi puta da idemo preko nekog snimanja podcasta, barem za Josipu i za mene. Malo više vični smo, barem ja, na braniteljskom radiju, ali eto, idemo s jednom temom. Slijedom događaja ovih dana i ranih mjeseci u ovoj godini bilo je dosta toga na što se moramo u jednu ruku, da kažem, vratiti i u neku nedavnu prošlost, a to bi današnja tema bila što je posttraumatski stresni poremećaj. Tema je iz jednog razloga i ovih dana događaju se neki događaji koji bi se mogli povezati sa PTSP-om. PTSP ne mora biti vezan samo uz Domovinski rat ili ratna zbivanja. PTSP može biti primjerice u Zagrebu izazvan događajem, traumatičnim događajem, možemo ga tako nazvati. Nakon potresa imamo sve više zaraženih koronavirusom. Pa evo, ja bih molio Josipu da krenemo u tom smjeru. Pa prvenstveno prvo pitanje, što je Pa dakle, PTSP, ta posttraumatska stresna reakcija, zapravo odnosi se na psihičke, ali i tjelesne simptome koji se javljaju nakon vrlo intenzivnog, odnosno traumatskog događaja. Tu najznačajniji nekako faktori su težina samog događaja i trajanje tog događaja. Tako da recimo osoba koja je doživjela automobilsku nesreću, znači jedan trenutak nije isto kao i recimo kod branitelja koji su godinama bili u ratu i bili konstantno izloženi ovim traumama. Tako recimo i sad, evo, kao što ste spomenuli, ova situacija pandemije isto traje već neki niz mjeseci. I sad ovisno kako se ko nalazi u kakvoj situaciji, ako se ne snalazi sa ovim promjenama, dakle s ovom nekom novom normalnosti koja se pojavila, on je konstantno izložen zapravo situaciju koju se ne uspijeva prilagoditi, što može imati na njega određene psihičke i tjelesne poteškoće. Sada, kako će se neko tome prilagoditi, zapravo ono kako se koji pojedinac nosi s tim, zašto se neki nakon traume oporave bolje od drugih, još uvijek je nekako podložno istraživanjima. Zato mogu biti ili neke osobine ličnosti pojedinca, njegovo snalaženje, njegova prilagodba i zasigurno je veliki učinak, tu ima i podrška okoline. Zapravo ta činjenica da nismo sami, da se ne osjećamo sami, da imamo se na koga osloniti, pogotovo nekoga ko se bolje snalazi o tome nego mi, ima vrlo značajnu ulogu u oporavku. Evo, uz ovo objašnjenje jedno pitanje, ja sam to malo pratio zadnje vrijeme, spominje se jedno vremenski period, to je nekih 6 mjeseci, pa se može dijagnosticirati, radi se o PTSP-u. Meni pomalo čudno, traumatični događaj se može dogoditi, ali baš čekati 6 mjeseci i recimo jedan dan, pa sad onda reći mi imamo PTSP ili netko ima PTSP.
Pa ovo što ste rekli, dakle po PTSP znači možemo dijagnosticirati, koristimo se priručnicima. Dakle, postoji taj DSM-5 sad i MKB-10. To su dva dijagnostička priručnika. Po MKB-u navode da unutar 6 mjeseci se trebaju pojaviti, to što ste rekli, simptomi da bi se mogao dijagnosticirati PTSP. Dok recimo kod DSM-a ti simptomi trebaju trajati mjesec dana. Sad, znači vidljivo je da su ova dva priručnika neusklađena, što zapravo može otežavati znači, psihijatrima da tokom dijagnoze same bolesti. Sad ja ne znam ko točno, ne sam čitala zapravo da su oni nekako obavezni koristiti MKB priručnik, što zapravo obvezuje na ovo što ste rekli da unutar 6 mjeseci se trebaju pojaviti simptomi. To je jedan, dakle, problem, zato što, mislim, oba dva priručnika su jednako valjana, ali ovisno koliko koji koristite može neko proći nedijagностiciran, ovisno s obzirom koji se simptomi pojavljuju, zato što nije jednak opis simptoma u MKB-u i DSM-u. Znači, tu smo već malo zadirnuli dijagnosticiranje PTSP-a, znači po NKB-u 10, znači matična knjiga bolesti, gdje se govori, znači tih 6 mjeseci, mislim simptomi, po meni je prvi onaj simptom, taj traumatični događaj kad se dogodi. Sam razvoj bolesti možemo onda reći kroz 6 mjeseci se razvio PTSP. Ako ja to dobro shvaćam na taj način. A unutar tih 6 mjeseci se treba pojaviti, znači, neki simptom. Oni su stavili taj rok okvirno zato što, mislim, postavljanje dijagnoze je vrlo, ajmo reći, delikatna stvar. Ne želite staviti dijagnozu nekome koje možda nema i oni to imaju zapravo nose sa sobom i veliku odgovornost, jer to nije malo obilježje, jer obilježite nekoga sa PTSP-om. Ono što je važno i zapravo nekako možda po meni i važnije od same te dijagnoze, da ako osoba, znači, osjeća simptome, nevezano ona, makar i nema dijagnozu, dakle ona ima simptome, o njoj nije dobro, znači ima flashbackove, ima možda napadaje anksioznosti, znači poteškoće nošenja sa svakodnevnim situacijama u životu, ona treba potražiti pomoć. Dakle, njoj pomoć treba biti pružena neovisno o tome je li još njoj dijagnosticiran PTSP ili nije. Dobro, ja ću se vratiti sad malo na braniteljsku populaciju. Znači, postoji, evo, ja znam, da kažem hrpu, veliki broj branitelja koji po svojem ponašanju, po svemu tome imaju PTSP, znači vidljive simptome. Evo, godinama sam u tome, pa mogu reći otprilike tu bi se radilo o PTSP-u, tu se ne bi radilo o PTSP-u kod braniteljske populacije. Malo bi sad povezao onaj dio oko potresa, znači Zagreb i okolica, još dan danas nakon onog velikog potresa, to je još već nekih 8 mjeseci, nakon koliko vremena bi moglo se još taj PTSP recimo u Zagrebu i u okolici pojavljivati kod ljudi koji su doživjeli te traumatične događaje? Pa sad ovisi to, dakle, znači različito su ljudi doživjeli potres. Dakle, neki su se savršeno oporavili, neki to čak i nisu toliko stresno doživjeli, a neki su pak imali čak ja bih rekla da nisu ni svjesni bili koliko je to njih potreslo. Znam slučajeve ljudi koji su mislili da su se oporavili, da su skroz dobro, a onda kad bi se desio tako neki, znate kako su poslije bili još neki mali potresići. Tako je jedna žena, ne znam, znači doživjela je potres i u glavi ona kao sve je okej, normalno, znam što se događa, ali tijelo reagira, ne može se spregnuti suze, drhtavicu, tijelo reagira, puls skače. I zapravo se događa na nekoj racionalnoj razini, mi znamo što se događa, mi možemo to sebi
opravdati, ajmo to tako reći. Međutim, traumatska ima u sebi to emocionalno sjećanje. Dakle, ta trauma nije prorađena, odnosno naše tijelo ju nije proradilo. I zato, mislim, ja pozivam sve koji još uvijek osjećaju neke simptome toga da potraže pomoć, jer će im biti lakše nositi se sa svakidašnjim zadacima, jer svakidašnji život je i onako dovoljno težak. Sad, koliko bi bilo potrebno da se to dijagnosticira, svakako, dakle, kad odete kod stručnjaka, on će se voditi nekim od priručnika. Ako vam je, mislim, ja gledam uvijek, dijagnoza je potrebna radi nekih stvari, ne znam, klasifikacija, da se nešto dobije, da vas negdje pošalju, da imate taj pečat, ali sama pomoć čovjeku kao čovjeku se daje neminovno, ima on dijagnozu ili ne. Znači, čim su neki problemi prisutni. Da bi mogli primijeniti neku terapiju, znači moramo odrediti dijagnozu. Dijagnozu smo odredili, na koji način, znači, se manifestira taj posttraumatski stresni poremećaj. Gdje smo tu sa terapijom PTSP-a? Dakle, terapija za PTSP se uglavnom bazira na farmakoterapiji i na psihoterapiji. Dakle, najčešće se od psihoterapije koristi, ono može se koristiti psihodinamski pristup ili kognitivno-bihevioralni pristup. Nekako najznačajniji je uspjeh kombinacije, dakle, i farmakoterapije i psihoterapije. Važno je tu da pojedinac je ustrajan u terapiji, da dosljedno uzima terapiju, dakle, važan je taj odnos psihoterapeuta i klijenta. Da li mi imamo osjećaj povjerenja, da li se mi možemo otvoriti, jer nekako taj podržavajući odnos je nešto što stvara bazu sigurnosti osobe. Jer kad osoba priča o traumatskoj reakciji, to je zapravo vrlo delikatna situacija, osjetljiva. Osoba treba imati osjećaj povjerenja i povjerenja na kraju vodstvo tog terapeuta. Svakako je potrebno jedno vrijeme da osobi, ne bih rekla da će se osoba izliječiti od toga, ali čisto da dovede simptome pod kontrolu, da može živjeti ovaj život podnoseći to dobro. Znači, može neometano prisustvovati nekim događajima bez straha da će dobiti sad da će nešto asocirati na traumatski događaj, zbog čega ona neće moći dolaziti. To sam htio postaviti pitanje, da li je PTSP izlječiva bolest? Intenzivniji PTSP, onaj teži i onaj koji se lakše manifestira kod ljudi, koji ga zapravo vrlo dobro podnose. I ti ljudi će lakše će se prilagoditi i lakše će se nekako nastaviti sa svojim životom. Sad, teško je govoriti o potpunom baš oporavku. Možda bi to rekla kod ljudi koji nisu toliko možda bili direktno izloženi samom traumatskom događaju, pa je on automatski i manje utječe na njih. Ali kod ljudi koji imaju kronični baš PTSP, teške simptome, tu teško, mislim, skoro nikako da može doći do izlječenja. Imali smo Domovinski rat, imali smo ove godine, znači, jedan veliki potres, puno podrhtavanja, puno manjih potresa, sve više i više koronavirusa. Neću reći da se bojim se kriznih situacija gdje ljudi vjerojatno neće moći svi podnijeti ove strahote ove godine što se događaju. Da povežemo braniteljsku populaciju koja već ima PTSP i sad nadovezujući na ove događaje. No što je sa obitelji, recimo branitelja, gdje su oni u tom segmentu i u fazi dijagnostike i u fazi liječenja PTSP-a? I suport branitelju ili nekoj drugoj osobi koja je liječena i oboljela od PTSP-a? Pa svakako, kad se liječi osoba od PTSP-a, samo govorim PTSP. Hrvatski bi trebalo biti PTSP. Svakako bi trebalo uključiti i bližnje, dakle obitelj. Zato što
obitelj, znači, živi sa osobom PTSP-a i na neki način isto proživljava ne kao osoba ta, ali ajmo reći, trpi njegove njezine bolove isto, strahuje zajedno s njim, briga ih je za tu osobu i na neki način se doživljava ta sekundarna traumatizacija, jer samim i razgovorima unutar obitelji, znači sve se to nekako prenosi znači na partnericu i na djecu i svi mogu, znači neka istraživanja pokazuju da članovi obitelji isto mogu imati simptome neke PTSP-a kao i osoba koja je proživjela traumatični događaj. I mislim da bi daleko bilo uspješnije liječenje kad bi bile cijele obitelji uključene u tu podršku. Naravno, kada se događaju ovako još neke stresne situacije u životu poput potresa, poput sad ove situacije sa koronavirusom, da je zajednica nešto što nekako nas koliko toliko osnažuje i daje, ako se nećemo pobrinuti radi sebe, pobrinut će se radi nekog drugoga. Znači da sačuvamo nekog drugoga. Jednostavno iz te brige za druge mi želimo biti tu za njih. I samim time nekako osoba koja pomaže razvija neku otpornost, jer se razvija to neka vrsta samopouzdanja i automatski ta osoba i ne ostaje sama u tome. Znači, potrebno je osvijestiti to traženje pomoći. Znači, bližnjih, mislim normalno bližnjih s kojima smo, ja bih ovdje rekla, nisu sve obitelji funkcionalne. I nekad unutar obitelji ne možemo s nekim ostvariti dobar odnos, pa je potrebno tražiti možda i van obitelji, nekog prijatelja, pa čak i terapeuta, duhovnika, znači bitno je imati osobu kojoj vjerujemo. Jel? To je jedno od ključnih pitanja. Ja se moram vezati najviše na branitelje, jer to mi je poznata populacija. Baš upravo to u jednu vrstu zatvaranje branitelja i nehtjenje govorenje o tim traumatičnim događajima i svemu ostalo. U Hrvatskoj stječe se dojam da su se ljudi nekako, pogotovo mlađe te populacije, one ne žele se uplitati u to stanje kao rat je bio, rat je prošao i ponašaju se kao da to nije ništa vezano za njih. A starije pak populacije su izmorene od tih stalne neke nepravde u društvu, stalno to ponavljanje rata koje nikad ne prolazi. I onda se na nesreću događa to da osobe koje su bile u ratu i koje ne mogu samo tako mahnuti rukom i reći ja ću se maknuti do toga, nastavit ću život kao da to nije bilo. Zato što svaki dan imaju podsjetnik na to i one ostaju zapostavljene. Unatoč svim mjerama koje je hrvatsko društvo nekako do sada, ajmo reći, poduzelo, nije dovoljno. Jer i dalje imamo veliki broj samoubojstava branitelja, oboljenja, nezadovoljstva. Inače u drugim državama se recimo branitelje, ratne veterane drži nekako s čašću, sa poštovanjem i na sav mogući način postoji posebne bolnice koje se koriste dakle, baš za pomoć braniteljima, što fizičkih bolesti, što znači, terapeutski neki rad i njihove obitelji, zato što se zna koliko je važan njihov doprinos bio. A braniteljska populacija ipak je jedan isto dobar dio hrvatskog stanovništva i mislim da je neodgovorno od svih nas da zapostavimo njih, jer automatski mi zapostavljamo i hrvatsko društvo i napredujemo dalje. Jer mi dok god gleda svak samo sebe i na neki način ta smisao zajednice izostaje, neće biti nikakvog poboljšanja ni napretka. Evo, baš sam čekao namjerno da Josipa završi.
PTSP, da se ispravim, pošto ja govorim stalno PTSP, stigmatizacija u društvu. Imamo dio branitelja, znači koji je obolio i liječi se od PTSP-a. Di su to onda pogrdne riječi, glumci, paraziti i ne znam koji još nazivi. Ja ne znam, nisam čuo nekog da je koji je obolio od PTSP-a zbog potresa da ga se takvim grdnim imenima naziva. Ja isto ne znam još, osobno ne poznajem nekoga kojima je dijagnosticiran PTSP s obzirom na potres, ali to je situacija jedna koja je relativno nedavno se dogodila i ono što nekako ja smatram da braniti ljudi stavljaju taj neki negativni ajmo reći koš, nije samo zbog PTSP-a, nego jednostavno cijela ta situacija, cijeli zapravo taj njihov identitet je nekako oskvrnut. Ne gleda se samo znači, na tu dijagnozu, znači nije samo dijagnoza problem, nego se više gleda na to da se, ne znam, branitelji žele okoristiti. I da mnogi lažiraju, znači jako su te neke malverzacije vezane uz to i mislim da onak baš potrebno raditi na osvješćivanju javnosti i osvjetljavanja obraza branitelja jer je baš negativna slika. Pogotovo u medijima koji i rade takve priče da sa pompoznim naslovima namjerno insinuirajući da je, ako se nešto dogodilo, uvijek kriv netko zato što je, eto, branitelj, to je jedan važan detalj. Evo, nedavno smo imali jedan događaj gdje je odmah, to smo kasnije pratili u medijima, neki su istupili protiv toga da se odmah deklarira ako je neko iz braniteljske obitelji ili branitelj nešto počinio, to je odmah etiketa, za razliku da je to neko počinio, da velim, pod navodnicima iz neke normalne obitelji, ali ne mora biti normalna, jer čim nešto napravi nešto grozno, možemo smatrati da se tu isto nešto događalo, ali kad su branitelji u pitanju, to je odmah tu neka etiketa, neću reći da nas boli ono fizička bol, ali duševna bol postoji. Mislim, branitelji su sami po sebi već osjetljiva populacija. I mislim da je takvo stigmatiziranje u medijima dodatno pogoršava njihovo zdravstveno stanje. Zato što znači, oni trebaju podršku društva, a na ovaj način događa se upravo suprotno. I mi ako želimo da se oni oporave, dakle da osobe znači nekako je normalno da ako je neko imao neke poteškoće, da mi želimo što više prirediti taj, da sad kažem, pomoći im da se, znači, da se učlane u društvo kao, ali na neki način da se spominjemo njihovih poteškoća u smislu da ih spetljala, da ih priznamo to, jeli? A na ovaj način nekako se događa to da ih društvo osuđuje, da ih proziva i da čak i kad oni nisu krivi da se implicitno upućuje na njih kao krivce. Znači ne pogoduje njihovom oporavku zato što oni se onda osjećaju izdani, napušteni i sve to na kraju djeluje i psihosomatski. I dobro, idemo na kraju emisije. Još jedno pitanje. Što je PTSP rast? Neka istraživanja pokazuju da ljudi koji su doživjeli neke traume su izašli iz toga još jači. Ovo je relativno novi fenomen koji se istražuje i nije toliko poznato zašto neki ljudi uspiju iznaći negdje snage u sebi i kako da se nauče, stvarno se nauče nositi s tim i zapravo izvuku neko dobro iz svega na kraju. Često se vidi kod tih osoba da im se poveća i samopouzdanje, da se povezuju sa drugima, da se razvija njihova otpornost u smislu čak kad im se dogodi neka druga situacija u životu
imaju taj neki stav, pa proživio sam ja i gore, mogu ja proći kroz to. I ono što im sigurno nekako pomaže je to pronalaženje smisla. Ne znam, bio je jedan psihijatar Viktor Frankl koji je bio u logoru i onda je on istraživao kako to da su neki ljudi uspjeli preživjeti logor, a bili su duže od nekih drugih koji su naravno umrli. Šta je to njima pomoglo? Kako to da su oni uspjeli proći? Što je to što neku osobu drži da izdrži kroz nešto što je traumatično? I ono što je on našao odgovor na to pitanje je da je to upravo pronalazak smisla. Zašto ja živim? Što mene zapravo svaki dan tjera da se ja probudim, da idem dalje, da guram? Znači taj neki pronalazak smisla u svom životu. I ono što recimo tu branitelji mogu sad, jer nakon ove sve situacije sadašnje u društvu, događa se potreba za jednim novim identitetom. Dakle, jer oni su prije, znači neki su jako mladi ušli u rat. Nisu se još izdefinirali. Onda tad su bili ratnici, branitelji, tu su bili onak 100%. I nakon toga su se vratili u sredinu koja se opet promijenila nekako, a oni nekako sebe nisu definirali. Znači oni imaju taj status, identitet branitelja, ali je potrebno naći i znači još nešto što njih drži. Znači još njih je sigurno gurala ta ljubav prema obitelji, prema zaštiti obitelji, prema zaštiti domovine. I to je recimo isto jedna boljka zato što se oni danas osjećaju da ih je upravo ta domovina izdala i da ne stoji iza njih, a oni su dali sve svoje za nju. I upravo ovo pronalaženje smisla je nešto što im može pomoći proći kroz to, pronaći jedan novi smisao, neku novu snagu u sebi. Evo, ako je to, barem u ovoj, da velim, u jednom serijalu priča, mi ćemo se još vratiti na taj PTSP, jer svakog dana sve više i više se događa neki drugi stvari koji potiču, da velim, razvoj bolesti, ali onih bolesti koje nisu izliječeni, koje neće nikad biti ni izliječeni, jer i sami smo rekli da PTSP je neizliječiva bolest, samo je, da velim, dovedena pod kontrolom. Držati pod kontrolom ko kako prihvaća i u kojoj problematici se nalazi. Evo, ja se ispričavam i našim gledateljima podcast kanala UHB RH, ispričavam se slušateljima braniteljskog radija, a čitatelji će to malo lakše primijetiti. Ovo je Josipina i moja prva emisija na ovakav način. Pokušavamo dopreti do branitelja i svih ljudi dobre volje, da pojasnimo neke situacije koje se događaju u ovo, mogu reći, krizno doba, i gospodarski gledajući, i psihološki, i financijski, i na bilo koji drugi način. Evo, grešili jesmo, jedan i drugi, moramo priznat. Ja sam uvidio što moramo poboljšati, zato još jednom isprika. Evo, to je bila emisija Jedni za druge u kriznim situacijama. Imamo još samo ovaj naš pozivni broj za Centar za krizne situacije, broj 098 9493 806. Ja se našem magistru psihologije Josipi Gočinski zahvaljujem na današnjoj emisiji, a uskoro ćemo sa novom temom za izvjesno vrijeme. Hvala vama na pozivu, na gostovanju i svakako ćemo ispraviti greške za ubuduće.